Pozdrav svima, dragi ljudi. Kao što znate, nije bilo neka dva tjedna. Dobio sam Second Strike na YouTube-u. To bi otprilike značilo da ukoliko, ne znam, prekršim neke nove odredbe, dakle YouTube-a, izbrisat će mi trajno account. Ovdje vas ja imam gotovo 40.000 koji me redovito pratite. E, Video su mi bila, dakle, ovo, prije ovoga strajka, na nekih 50, 40, 50, 60 tisuća čak jedno vrijeme dnevnih pregleda na dan i jednostavno, dakle, nema smisla. Nema smisla zato jer YouTube očigledno provodi neku svoju agendu. Uvijek sam pazio, vi dobro znate moj stav, dakle, možda nekada malo bliže rubu, ali nikad nisam prešao rub, dakle, uvijek nekako se držim razboritosti, zagovarao sam slobodu, pravo na izbor pojedinca. Govorio sam uvijek o svemu onome što se događalo oko pandemije na trezveni i razborit način citirao najveće eminentne epidemiologe svijeta kao profesora doktora sa Stanforda Joannidisa, ali očigledno sam pre, a kako ćemo tako reći, opasan, određenim e, interesnim skupinama, pa onda sam dobio tu neke strajkove. Tako da ću sve teme što se tiče ovoga što nas okružuje na temu pandemije prebaciti, dakle, na Telegram. Tamo ću snimati videa i tamo ću govoriti, dakle, na, na tu temu, a YouTube ću koristiti Dapa će, dakle, kroz sve ono što ću obrađivati u politici, kroz sve različite teme u politici, kroz sve ono čime se ja inače bavim, a to je e, i problemi demografije, to su naši mladi, sport, rekreacija, e, zelene politike i na koncu to su moje teme koje ja obrađujem u Saboru, a ovo ludilo će proći, jer kad tada mora proći, jer sve prolazi, Bog jedini ostaje. Pa prvo hvala svima vama što ste tu uz mene, što ste me pratili cijelo vrijeme. Hvala vam što ste mi vjetar u leđa. Hvala vam svima koji ste se subscribe pretplatili na moj kanal i tako pokazali da vam je stalo do onih stava koje iznosim i da ste tu. A ja ću vam pustiti dakle ovdje, pustit ću vam tamo dakle onaj community fotku sa linkovima, dakle ko želi može me zapratiti na Telegramu što se tiče tema oko ove pandemije. A ovdje ću dakle govoriti svoje motivacijske videe, snimat ću motivacijske videe, govorit ću o svim aktualnim političkim temama, prenosit ću sve ono što radim u Hrvatskom saboru, dakle neki svoj svakodnevni život, tako da ostaćemo konektani do nekih boljih vremena i do neke veće slobode za koju vjerujem da ćemo se izboriti. Pozdrav i hvala vam što ste tu uz mene.